Dobitnica nagrade Dubrovnika za životno djelo je Teresa Kesovija, pa je pozivam da dođe preuzeti nagradu. U isto doba pozivam gradonačelnicu grada Dubrovnika da uruči nagradu. Pozivam gospara Nika Vukovića da u ime prisutnih nagrađenih uzme riječ. Poštovana gospođo gradonačelnice grada Dubrovnika, gospodine predsjedniče gradskog vijeća, štovani gosti, uzvanici, dame i gospode, izuzetna mi je čast da se u ime nagrađeni zahvalim gradu Dubrovniku na dodjeli ovih javnih priznanja, a u prigodi obilježavanja dana grada i feste Svetog Vlaha. Zahvaljujem i onima koji su nas nominirali da dobijemo ovakva prijedna priznanja. Gospođo gradonačelnice, vama i sveukupnom dubrovačkom puku koristim prigodu da u ime nagrađeni čestitam dan grada i festu nebeskog zaštitnika i našeg parca Svetog Vlaha. Siguran sam da je Sveti Vlaho i vama u obnašanju vaše odgovorne dužnosti ovih 7 godina dosta pomogao da se postignu ovako vrijedni rezultati koji su izneseni. Bez obzira što neki zatvaraju oči pred istinom, međunarodna zajednica i međunarodne institucije su prepoznale i dodijelila vam za ovih 7 godina 2 izuzetna javna priznanja kao najgradonačelnica. Zato i naša podrška vama da i u buduće vodite ovaj grad, jer vi to znate, vi to hoćete, vi to možete i vi to zaslužujete. Nama nagrađeni je izuzetna čast što smo dobili ova javna priznanja, ali također i velika obveza da i dalje nastavimo svak u svojim granicama i mogućnostima da promičemo ovaj grad i istinu u ovom gradu. Ne treba govoriti o gospođi Terezi koliko je kao estradna umjetnica pronosila promidžbe diljem Europe i svijeta o najljepšem gradu na svijetu. Gospodična Sanja, pred kojom je velika budućnost, ja sam siguran da će još dosta i dosta medalja biti okićeno oko njenog vrata. Gospodin Kristo Laptalo, njegova pobjeda kao pomorca je pobjeda svih pomoraca svijeta. Jedriličarski klub Orsan, koji 75 godina okuplja sve mlade ovoga grada, ja se nadam da će to i u buduće nastaviti. A posebno me dirnulo što je udruga roditelja, poginulih branitelja Domovinskog rata, ovogodišnji dobitnik ove nagrade. To je nagrada svima onima koji danas ovdje nisu među nama, ali nas i gledaju odozgo. To su poginuli hrvatski branitelji, to su naši sinovi, muževi i očevi koji su branili i obranili ovaj grad i svojom krvju natopili ovo sveto hrvatsko tlo za slobodu ovoga grada i jedine nam domovine Hrvatske.
još jedan put toplo iz srca u ime svih nas nagrađeni jedno veliko vam hvala i neka nam živi Sveti Vlado.